ovom glavnom dijelu programa. U plavi kut pozivam borca iz Sada dolazi ta treća. Ivan Carić! Borba, Ivan Carić ulazi u ring. Na Lose Yourself. Što se tiče MMA, dva poraza od Ivana Jakovljevića i Viškana Matejeva. Ovo je njegov boksački debi. Borba je u kategoriji do 84 kilograma, predstavlja boksački i MMA tim Bač. Vrijeme je da pozovemo borca u crveni kut, a u crveni kut dolazi borac iz Hrvatske, to je Patrick the Wolf Čelić! A Patrick Čelić uz Tomu Zdravkovića vraća se nakon što je pred točno mjesec dana odradio svoju posljednju borbu gdje je svladao Aleksandra Terzića na Brave-u na tri statičenja me je dijela priče, tri pobjede za redom, Reali i Krofak u FNC-u, a jedini poraz sada u njegovoj profesionalnoj karijeri. Na njemu je jedan od najboljih prospekta na Balkanu preko Rivnik Joka, već je naravno Marku Bojkoviću. To je bilo na finalu Armageddon četvorke. Centimetar više Ivan Carić, borba je do 84 kilograma. Borac koji dolazi iz MMA tima Bač. Ovo je njegov prvi profesionalni boksački meč. Molit ću vi ga pozdraviti velikim pjesmom. To je Ivan Carić! Ivan Carić koji se nalazi u plavom kutu. Nalazi se borac koji dolazi iz boksačkog kluba Lokomotiva. I ovo je njegov drugi profesionalni meč. Molit ću veliki pjesak za Patrika Čelića, The Wolf! Veliki aplauz za Patrika Čelića. Pozivam borce u ring. A ovdje je i njemu kutu Gianni Barbir. Znači, nema iza glave, nema laktom, pazite na glavu. Kad kažem break, korak natrag, prekinite udarat. To je to. Posljednje kratke upute. Sve je spremno. Carić protiv Patrika Čelića. Čelića izgleda, iako su jednako teški, dosta fizički veći. Odlično, Carić pogađa zadnju tijelo. Dobro, sada dvije kombinacije za Čelića. I odlično, lijeva koja je završila na licu Carića. Odmah dolaze instrukcije da čuva glavu.
ovdje vidimo prilikom ovog hrvanja da imaju jedan i drugi iskustva u MMA-u. Ćelić u tijelo je, ovdje će biti brojanje. Odmah je brojao sudaca. Dobro, sada ponovno kombinacija za Ćelića. Traži i Carićev kut da se počne kretati, da ne bude statičan. A, jako lijepo je skivira Ćelić. Sada ponovno Patrik Ćelić lijepo pogađa glavu. Ponovno to ide u tijelo i u velikim problemima je Carić, kojem se ponovo treba brojati. Našao je pravo rješenje Ćelić sa tim udarcima u tijelo posljednjih 10 sekundi. Za preživjeti Carić, kojem će se opet brojati. I to je kraj meča. Patrik the Wolf Ćelić upisat će pobjedu u ovoj borbi po boks pravilima. Jako lijepo je Ćelić upravo koristio te udarce u tijelo koje su na kraju ispuhali Carića. Dame i gospodo, vrijeme da proglasimo pobjednika i u ovoj borbi. Tehničkim nokautom pobjedu odnosi borac iz crvenog kuta, to je Patrik the Wolf Ćelić! Upisana pobjeda za Ćelića, da ćemo što onima za reći. Sudbino prokleta, Patriće, kome će zapaliti? Hvala trenerima, hvala menadžeru Zlatku i hvala publici u Dubravi što ste došli u ovakvom broju. Nadam se da ćete češće dolaziti na ovakve evente. Jedan veliki pljesak za Patrika Ćelića!